Voda s izvora. Prstohvat sušene lavande. Tri grančice ružmarina. Malo maslinovog ulja. Stručak smilja, dva bosilja. Malo tišine. Planine su zagrlile more, a iz njedara im iznikla zelena dolina. Spojila se mjesta u Vinodolski kraj, smješten na Kvarneru, u najljepšem kutku Hrvatske. Korak od mora, dva od snijega. Bribir, Grižane, Drivenik i Tribalj. Bribir s ostacima starih zidina i gradskom kulom iz vremena Frankopana. Crkvom Svetog Petra i Pavla s neprocjenjivim renesansnim umjetničkim djelima. Grižane, zaklonjene pod liticama Griža i ruševinama Frankopanskog rada. Mjesto u kojem je utemeljena primorska luka Crikvenica. Drivenik, na kojeg pogled pada sočuvanog Frankopanskog kaštela. Stari drivenički grad putem župne crkve, župnog dvora i stare škole svjedoči o bogatoj povijesti. Tribalj, na čije jezero hrle ribolovci. Tribaljska crkva pohođenja blažene djevice Marije Elizabeti u povijesti je bila mjesto sudovanja prema Vinodolskom zakoniku, a tu je u naselju Stranče otkrivena i nekropola iz 8. stoljeća. Priroda se u Vinodolskom kraju sljubila s duhovima prošlosti, kulturom i pogledima budućnosti. Odmor za tijelo, smiraj za dušu. U kućama za odmor i starim autohtono uređenim vilama u kojima će svaki gost namjernik osjetiti toplinu domaćina. U hotelu Balatura, u kojem se zbog etno ozračija zaboravlja na vrijeme i svako opterećenje. Pansionu Mirna dolina, kraj riječice Dubračine, a ime mu kaže sve što treba reći.
okruženje koje budi sva čula, pa tako i ono okusa. Svaki domaćin svome će gostu zato pripremiti domaća jela. Ali to će učiniti u konobama u Vinodolu, s vinima domaćih vinograda, specijalitetima pripremljenim od plodova kraja i samoniklog bilja, šparoga, maslačka, koromača, divljeg radića, loboda, plodova, šumskog voća, oskoruše, jagoda, malina, gloga i šipka. More je svega 10 minuta od zelene Vinodolske doline. No gosti uz more noću će sanjati osvježenje koje pod pokrivačem više, zbog svježije klime, ne trebaju sanjati gosti Bribira, Grižana, Triblja ili Drivenika. Taj san za njih je java. Od mora preko Vinodola do šuma vodi preko 300 km biciklističkih staza. Odlučite se za jednu od 6, ovisno o zahtjevnosti terena, duljini i visini uspona, ovisno o tome da li ste rekreativci ili sportaši. Sve biciklističke staze prolaze kroz ljudskom rukom neuništenu prirodu šumskog zaleđa. Privilegiju netaknute prirode osjetit ćete i planinareći. Na stijeni iznad sela Antovo u Grižanama uređeno je i 5 sportsko-penjačkih smjerova te staza kamenih stupi. Rajski krajolik upoznat ćete i šećući jednom od 7 pješačkih i planinarskih staza s kojih se pružaju vidici na obalu i otoke planine Gorskog Kotara, a ako vrijeme dozvoli pogled seže sve do Kornata, Bjelolasice, Risnjaka, Slovenskog Snježnika, Julijskih Alpi i Talijanskih Dolomita. Sve to gledajući kroz oči Vinodola, odnosno Vidikovce. Pruža se pogled u cjelinu prostora, a do tih posebnih mjesta može se doći autobusom ili minibusom. A na posebnim mjestima poseban doživljaj putovanja u prošlost. Na vinodolskim vrelima žene su nekada prale robu. Prljajući rublje od perila, u niti odjeće utkali bi se svi mirisi i svježina, a ta brižno čuvana perila sada su postavljena kraj izvora kao podsjetnik na nekadašnji način života. No perila imaju i umjetničku vrijednost, jer svako od njih 50-ak uljepšano je arhitektonskim detaljima koji govore o graditeljskoj baštini vinodolskog puka. Vidikovci postaju nezaobilazni za brojne goste, bicikliste, planinare, fotografe koji upijaju ljepote i pohranjuju ih u trajno sjećanje. Vidi se i Tribaljsko jezero na koje možete pokušati nadmudriti šarane, smuđeve, pastrve ili jegulje i namamiti ih na svoju ješku. To je poseban izazov na dane smokavi sportskog ribolova. Dok s jedne strane ribolovci strpljivo čekaju svoj ulov, s druge se nude najrazličitije delicije od smokava kojima se pobjednici, a i oni manje uspješni ribolovci, uz druge posjetitelje uvijek rado oslade. Dobrodošli ste i u 3 lovačka društva čiji lovci goste rado povedu u svoje pustolovine. Nakon kojih se dobar ulov proslavlja u 2 lovačka doma. U Vinodolskoj dolini slavi se često. Od Sveta Tri Kralja 6. siječnja do Pepelnice dani su mesopusta. Tada vladaju bribirske mačkare, krabunosi iz Triblja i Grižana i krabulje iz Drivenika, a svake ste subote u siječnju i vi pozvani na maškarane zabave. Najmlađi uživaju u dječjim redutama, čajankama, tombolama. Veliko maškarano finale počinje mesopusne nedjelje, završava mesopusnog utrka na čistu srijedu.
Za maškara svatko priča svoju priču, a mi vas u sljedećim minutama uvodimo u jednu vrijednu pažnju. Zabilježena je prema usmenoj predaji i govori o običaju koji seže u stoljeća vladavine hrvatske plemičke obitelji Frankopan. Po završetku berbe, u vinogradu među beračicama, birala se tada ružica, najljepša i najmarljivija djevojka. Ovjenčana vinovom lozom, uz zvuke starinskih narodnih glazbala, na čelu povorke odlazila bi u grad. Običaj je oživljen i danas poznat kao ružica vinodola. Ponovno se u kolovozu bira najmarljivija djevojka, no zadatak da dokaže da je upravo takva nije nimalo lak. Treba znati što spretnije i što brže ubrati grozdove, nogama ih dobro izgaziti. I sve to uz potporu brojnih gledatelja, među kojima možete biti i vi, u društvu ponosnog vlasnika zlatne kopačke Davora Šukera. Osmišljene su brojne druge igre, a ponuda suvremenih, ekološki ili ručno izrađenih proizvoda je jedinstvena. Igara, glazbe i plesa ne nedostaje i na dan Svetog Martina, poznata Martinja u Grižanama. Svi su pozvani na krštenje i kušanje mladog vina. Poseban ugođaj ljeti se osjeti kada pod zidinama jedne od starih frankopanskih kula zapjevaju klape u sklopu kulturne manifestacije vinodolske ljetne večeri. Vinodola je velik broj isprava pisanih hrvatskim jezikom i glagoljicom, staroslavenskim pismom. Vinodolski zakonik najstariji je tekst hrvatskog srednjevjekovnog običajnog prava napisan na čakavskom dijalektu i glagoljici, a srednjevjekovna crkva Svete Majke Božje Snježne u Belgradu čuva velik broj glagoljskih natpisa u kamenu. U Vinodolu se nalaze brojni sakralni objekti, župne crkve, kapelice, pa se tako i slave zaštitnici mjesta Dujmova u Driveniku, Petrova u Bribiru, Jelisavtina u Triblju i Martinja u Grižanama. Ponos Vinodola su ljudi koji su u tom kraju rođeni, a koji su umom, perom ili kistom ostavili neizbrisiv trag. Jedan od njih je najveći majstor minijature Juraj Klović. Iako je cijeli svijet dom njegovih umjetničkih djela, njegov dom bile su Grižane. Bogata povijest, slikoviti običaj i čarobni pejzaži. Srdačni ljudi, toplina njihovog doma i okus domaće hrane. Sve to smjestilo se u Vinodolskoj dolini. Dolini ispunjenih snova.